S najvećom radošću pozivam vas sve na međunarodnu konferenciju Život, dakle biraj, koja će biti na Jordanovcu 110, odmah iza naše crkve je zgrada Fakulteta filozofije i religijskih znanosti. Otkako poznajem ovu inicijativu koja je međunarodno poznata kao 40 dana za život, odnosno ovdje kod nas je organizirana kao Hrvatska za život, s poštovanjem gledam na mnoge njihove aktivnosti i zato vas pozivam jer znamo da je u središtu kršćanske vjere ljubav prema ljudima, ljubav prema djeci. Gospodin kaže, pustite malene k meni. Ja sam pater Niko Bilić i jako mi je drago da ću moći i sam aktivno sudjelovati te progovoriti nešto o onom najljepšem, najvažnijem, a to je Božje oproštenje u Bibliji. Dobro nam došli.